Digitalna platforma muzeja za svrhu ima da na neki način bude sinergijski alat za sve muzejske pedagoge, za profesore pa i za djecu kako bi oni međusobno razmjenjivali ideje, koncepte i na taj način unaprijedili načine međusobne komunikacije, odnosno komunikacije prema svojim posjetiteljima. Mi smo neko vrijeme imali suradnju sa Muzejom Cetinske krajine iz Sinja i zajedno smo došli do zaključka da u stvari na tržištu u Hrvatskoj postoji nedostatak jedne takve platforme koja bi pomogla ljudima da međusobno razmjenjuju znanja, iskustva, odnosno načine kako digitalizirati sadržaje na prihvatljiv način. To je jedna platforma koja ima za cilj umrežiti obrazovni sustav i muzeje. Mi smo uočili da postoji veliki disbalans između muzeja i obrazovnog sustava. Naime, u obrazovnom sustavu od prvog razreda osnovne škole muzeji nisu toliko zastupljeni, pa se muzeji prikazuju na posljedku kad djeca naravno odrastu, da su to neki monoliti jako pretenciozni i da u njima stanuju i borave neki izuzetno pametni ljudi i da to nije prostor u kojem su svi dobrodošli. Baš naprotiv, muzeji su većinom muzeji zajednice i mi svi koji radimo u muzejima vapijemo za što većim brojem posjetitelja. Jedan od dijela ovog našeg projekta su i malci kulturnjaci. To je naš pogled, odnosno pogled iz kuta djeteta ka muzejima. Što to dijete vidi, što to nauči u muzeju i na koji način oni te stvari koje vide doživljavaju. Mi smo mislili da je to jako važno i za sve djelatnike muzeja, da oni u stvari čuju tu povratnu informaciju od te djece, ali isto tako i za drugu djecu, da oni čuju što to zanimljivo mogu pronaći u muzejima i kako mogu naučiti zanimljive stvari u muzejima. Ja sam Lucijan Brković, ja podjetim iz Sinja i imam 11 godina. Volim muzeje zato što su jako zabavni i mnogo toga se može naučiti od samog muzeja. Jako mi se svidjela izložba. Najzanimljiviji dio mi je bio vlak Gardo tamo iz 1890. godine. Za to vrijeme taj vlak je stvarno bio moderan. To je bio jedan od prvih vlakova. I ljudi u to vrijeme nisu znali kako on radi. Bio je jako spor, ali je donio ljudima stvarno puno načina za prevoz i trgovinu. Malci kulturnjaci su različita djeca koja obilaze muzeje i govore što im se najviše svidjelo u muzejima i snimaju emisije o tome. Da motiviram svoje prijatelje iz škole i moje prijatelje od vanka kad izađem da odlaze u različite muzeje što su stvarno lijepi i zabavni i zanimljivi. Povratna informacija na ovaj projekt od strane ne samo muzeja nego i obrazovnog sustava je jako dobar i mi smo izuzetno ponosni na to. Iz tog razloga što su to dosta veliki sustavi koje je jako teško pokrenuti i upravo s ovim nazivom Pokreni nešto svoje smo uspjeli to. Sve veći broj muzeja i škola ulaze u muzeju, u ovaj naš, kako mi to kažemo, tim muzeja ili zajednicu muzeja i nadamo se da ćemo u budućnosti imati još više, ne možemo ih nazvati klasičnim klijentima, nego korisnicima ove platforme.